Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dobro jutro, dragi slušatelji. Evo, u današnjim Vijestima Plus gost nam je zapovjednik profesionalne vatrogasne jedinice, gospodin Petar Jurić. Dobro jutro vam, gospodine Juriću, i dobrodošli na običan radio. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. A razlog što smo vas upravo danas zvali za gostovanje je taj što se danas slavi Sveti Florijan, a to je zaštitnik vatrogasaca. Usudim se reći vjerojatno jednog od najtežih i najodgovornijih poslova. Pa evo, sukladno tome, kako vi obilježavate današnji dan i možete li nam opisati kako se osjećate kada izađete na teren? To ste dobro rekli, dakle danas je 4. svibanj, Međunarodni dan vatrogasaca, i ja svim vatrogascima koji današnji dan slave kao dan vatrogasaca upućujem čestitke. Želim da i Sveti Florijan čuva, prati i vodi ovom odgovornom i zahtjevnom, a nada se humanom poslu. Inače, treba još i reći da je ovaj 5. mjesec svibanj mjesec kojim se na poseban način obilježava zaštita od požara. Ja se evo još jednom zahvaljujem svim vatrogascima, zahvaljujem se i čestitam i odajem priznanje svima koji ovu profesiju obnašaju na jedan nesebičan način, požrtvovano i profesionalno. Posao u kome često izlažu opasnosti i svoj život i svoje zdravlje, i eto, svi zajedno se činimo ponosni što smo dio ove vatrogasne zajednice. I mi također čestitamo svim vatrogascima, jer sigurno treba puno hrabrosti za ovakav posao. A profesionalna vatrogasna jedinica koja ima dvije ispostave, jednu u Sjevernom logoru, a drugu u ulici Kneza Višeslava. Evo, koliko vatrogasaca brojite i jeste li spremni za ljetnu sezonu? Dakle, trenutačan broj vatrogasaca u gradu Mostaru je 68, dobro ste rekli, tako za cijeli grad Mostar. S tim da bih ja napomenuo da je za cijeli grad Mostar jedan jedinstveni operativni centar sa našim vatrogasnim brojem 123. Ako iz bilo koji dio grada da zovnete vatrogasnim broj, dobit ćete ovaj operativni centar, koji onda, zavisno od mjesta od požara i vrste intervencije, upućuje djelatnike na intervenciju. Pa ja uvijek kažem, spreman biti je ovako jedna zahtjevna kvalifikacija, ali ono što sigurno mogu reći jeste da smo mi svake godine sve spremniji. Dakle, i pogledu broja djelatnika, pa i starosne strukture naših vatrogasaca, što je veoma bitno, i u pogledu vatrogasnih vozila i sredstava i opreme koje raspolažemo. A kakvo je stanje s opremom koju koristite? Jeste, mogu reći i to, evo, zadnjih nekih, pa već 6-7 godina mi baš ono krupnim koracima idemo na bolje. Podsjetit ću vas, na primjer, da je prije ti nekih 7 godina svaki razgovor sa novinarima bio u smislu kako nam je prosječna starost vatrogasnih vozila skoro pa 30 godina. Ta brojka je iznimno smanjena, dakle mi smo nabavili nova navalna vatrogasna vozila i veliko je malo navalno vozilo, nabavili smo mala tehnička vozila. Ono što nam sada predstoji i čemu se nadamo ove godine čak da ćemo uspjeti realizirati, to su i vatrogasne cisterne, i onda bi bilo kruna svega da nabavimo jedne nove vatrogasne autoljestve za gašenje i spašavanje sa visine. Mm-hmm. Što se tiče opreme, i tu imamo stvarno veliki pomaka, dakle osobna oprema je u cijelosti obnovljena, od vatrogasnih čizama, rukavica, kaciga, vatrogasnih intervencijskih odjela, maske za intervencije, izvlačenje aparata kao skupne opreme i ostale skupne opreme. Stvarno smo zanovili se i nabavili smo upravo najbolje ono što se trenutno nudilo na svjetskom tržištu vatrogasne opreme. Drago nam je čuti da imate sve bolju opremu, a i da je sve veći broj mladih vatrogasaca. Pa možete li nam reći neki prosjek dnevnih intervencija sada koje imate? Dnevne intervencije naravno variraju od mjesecu koji radi. Naravno da u ljetnim mjesecima broj dnevnih intervencija se popne pa da nekde 18, 19, pa i 20 intervencija, dok u ovim mjesecima one nije velik broj dnevnih intervencija. Međutim, rijetko se dešava dan da mi nemamo intervencije. Ono što bi bio neki prosjek na godišnjoj razini, dakle neki minimum naših intervencija je oko 1000, a 1400 možda koja, do 1450 bi bio neki maksimum godišnjih intervencija koje mi odradimo.
A što je uzrok svim požarima? Je li to najviše nemar ljudi? Ja uvijek prvo kažem da je to pitanje za institucije protupožarne zaštite, ali sigurno iz iskustva našeg sadašnjega možemo reći da je ljudski faktor, dakle uvijek taj primarni čimbenik, primarni uzročnik velike većine intervencija. Naravno, to je najvećem broju upravo neki nemar ili nepažnja. No i ovakav intervju kao što mi sada vodimo i sve ono što i vi novinari radite i prije sezone i tijekom sezone dovodi do toga da se povećava svijest ljudi, da se povećava pažnja i obzirnost prema toj protipožarnoj zaštiti, tako da se ja nadam da će svake godine biti sve bolje i bolje i u tom pogledu. Pa upravo kao što ste rekli, potrebno je osvijestiti građane, pogotovo kada se bliži ljeto. A znamo da ovdje u Hercegovini uvijek sušno vrijeme i svaka iskra lako dovede do požara. Možda za kraj našeg razgovora, upozorenje za sve građane. Dakle, još jednom čestitke svima koji slave današnji dan. Da ponovim još jednom, dragim vatrogascima, sretan dan vatrogasaca, iskrene čestitke svim ostalima, naravno želim puno uspjeha, a što se tiče našega posla, dakle da se što prije dojavi na naš vatrogasni broj 123 bilo kako uočena potreba za intervencijom, dakle što mi prije dobijemo dojavu, prije ćemo lakše izaći na intervenciju i to odraditi. I naravno jedna maksimalna pažnja sad u predstojećem ovom sušnom periodu kada imamo strašno puno intervencija u ljetnom periodu, jedan maksimalno oprez prema tom otrovnom plamenu, jedna maksimalna pažnja. Hvala vam puno gospodine Juriću na izdvojenom vremenu za običan radio i želimo da bare današnji dan prođe bez intervencija ako je to moguće i još jednom čestitke od nas svim vatrogascima. Hvala vam lijepa. Poštovani slušatelji, s nama u današnjim Vijestima Plus bio je zapovjednik profesionalne vatrogasne jedinice gospodin Petar Jurić, koji nam je otkrio nešto više o brojnom stanju vatrogasaca, opremi, broju intervencija, uzroku požara, a povod današnjem gostovanju je svjetski dan vatrogasaca, to je slavi se zaštitnim vatrogasaca Sveti Florijan. Ostanite dalje uz običan radio, slijede reklame pa najbolja domaća glazba.